A politička vijest danas stiže nam iz Srbije. Naime, Aleksandar Vučić definitivno je odustao od daljnjih pokušaja da sa koalicionim partnerima dogovori rekonstrukciju izvršne vlasti u Srbiji. Umjesto rekonstrukcije, Vučićevi naprednjaci predlažu izlazak na vanredne izbore, uvjereni da će na izborima dobiti znatno više nego bi dobili rekonstrukcijom vlade. A sve bi ovo moglo imati i refleksije na jedan dio naše zemlje. Vučić je uvjerljivo najpopularniji političar u Srbiji. Prema posljednjim istraživanjima javnog mišljenja, Vučića podržava i vjerujemo skoro 70% građana Srbije, što ovog srpskog političara bosanskih korijena svrstava u red najpopularnijih političara Srbije u posljednje dvije decenije. Svjestan rastuće podrške koju uživa u srpskom narodu, a koju je pridobio snažnom antikorupcijskom kampanjom i hapšenjem najviđenijih srbijanskih tajkuna, Vučić je od prije nekoliko mjeseci zagovarao rekonstrukciju izvršne vlasti, priželjkujući da napokon sjedne u premijersku fotelju umjesto aktuelnog premijera Ivice Dačića. Pregovori oko rekonstrukcije vlade propali su baš zbog premijerske pozicije koju Dačić nije želio prepustiti šefu naprednjaka Vučiću. Nakon neuspjelih pregovora, Vučić je prelomio odluku. Idemo na izbore. Iako je to bila posljednja opcija jer smo svjesni da Srbija nije u situaciji da gubi vrijeme, više nemamo kud. Sve vrijeme pričamo da rekonstrukcija mora da bude ozbiljna i temelja, da se vidi ko je kako radio i ako je neko radio loše da preuzme odgovornost i bude smijenjen. Međutim, ispostavilo se da tako misli samo SNS, da su SPS i URS drugačije zamišljali rekonstrukciju. Ne mogu socijalisti da kažu da će smijeniti nekog ministra zbog mira u kući. Ako ne mogu da priznaju da je neko njihov radio loše, a radili su sve troje, onda mi više nemamo o čemu da pričamo. Izjavio je ovo navodno Vučić za Beogradski kurir. Vijest o raspisivanju vanrednih izbora, iako službeno nije potvrđena, odjeknula je kao grom iz vedra neba s obje strane Drine. Jačanje Vučića u Srbiji zaziva tihu zebnju u režimskim krugovima Banja Luke zbog poznate personalne netrpeljivosti Aleksandra Vučića i Milorada Dodika. Najpopularniji političar Srbije Vučić i najpopularniji političar Republike Srpske Dodik još uvijek nisu održali oficijalni sastanak. Vučić se nije pojavio u Banja Luci ni na nedavno održanoj zajedničkoj sjednici vlade Srbije i vlade Republike Srpske. Istina, Vučić i Dodik susreli su se nedavno u Višegradu, gdje je Vučić stigao u turističku posjetu na poziv režisera Kusturice, no to je bio neformalni, gotovo slučajni susret na ulici, koji je trajao svega nekoliko minuta, tokom kojih su Vučić i Dodik razmijenili nekoliko kratkih, kurtoaznih rečenica. U slučaju da Srbija izađe na vanredne izbore, prema svim prognozama političkih analitičara i marketinških agencija koje mjere podršku političarima, Vučićeva partija SNS mogla bi osvojiti više od 50% glasova i mogla bi sama, bez koalicionih partnera, formirati vlast u državi.